nemoj gledaš šta radi Mamić iz Dinama. I nedavno je bila o njemu prekrasna emisija gdje je Milojko Pantić na kraju kaže najbolje, ali Moskva i Ujedinjeni Arapski Emirati nose njegov veliki potpis. I ja svima vama Imoćanima onda na njemu čestitam. Da ne govorim o svim drugim ljudima, ja sam presretan što sam večeras u društvu velikog novinara Ante Aračića, negdje ko mali dječačić slušao na onom malom radiju iz Njemačke koji mi je donio anketa, a on podnosi izvješće i on je dole prema radio Splitu i drugim lokalnim radijima koji su sve više čuli, jer val demokracije negdje i krenulo iz ovih prostora i negdje, ja sam se bavio malo svakakvim poslom, 90. demokratskim promjenama, najprije soda oko Hrvatske, oko Imotskog, zavijorile po stablima, ovi smeti stjegovi i krenulo su demokratske promjene.